8 srećnih ključeva. Prvi ključ, želiš li sreću? Klanjaj namaz u njegovom vremenu. Drugi ključ, želiš li svjetlost lica? Klanjaj noćni namaz. Treći ključ, želiš li smirenost? Uči Kur'an. Četvrti ključ, želiš li zdravlje? Posti. Peti ključ, želiš li olakšanje? Čini istigfar, traži oprost od Allaha. Šesti ključ, želiš li ukloniti brigu? Dovi Allahu uzvišenom. Sedmi ključ, želiš li otkloniti poteškoću? Reci la haule wala kuvvete illa billah, nema snage niti moći osim kod Allaha. Osmi ključ, želiš li bereket u novcu, djeci, životu i tako dalje. Povećaj salavat na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon ovoga, ako želiš mnogo dobrih dijela, podijeli ovaj video, neka se i drugi okoriste. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.